Pjesmu Running Up That Hill, A Deal With God ste sigurno čuli jer je nakon rekordnih 37 godina postala broj 1. Dobrodošli u GG Hype seriju koju obrađujemo teme oko kojih trenutno vlada veliki hype. Ja sam Tomislav Pancirov i danas pričamo o revivalu ovog hita iz 80-ih. Nakon što je nova sezona Stranger Thingsa postala jedna od najgledanijih Netflixovih serija ikada sa 781 milijunom sati odgledanog sadržaja u prvih 28 dana prikazivanja, nova generacija slušatelja je izložena glazbi 80-ih. Najviše je pažnje privukla upravo ova pjesma Kate Bush, Running Up That Hill, A Deal With God, koja je do trenutka snimanja ovog videa korištena više od 2 milijuna puta za korisnički sadržaj na TikToku i Instagramu. Zahvaljujući TikTok trendovima, ovo se također dogodilo Fleetwood Macu s pjesmom Dreams koja se na ljestvici pojavila po prvi put od 77. godine, a popularnost je ponovo dobila i pjesma Celine Dion It's All Coming Back To Me Now iz 96. godine. Sve ovo je u skladu s trendom nostalgije u zabavnoj oglašivačkoj industriji koja je također vođena brojkama gledanosti. Netflix prilikom produkcije svojih uspješnica koristi Big Data kako bi na temelju točnih podataka o gledanju izvornih hitova iz tog perioda znao točno koji trendovi, kakvi likovi i ponašanja trebaju biti prisutni u novim serijama i filmovima kako bi se nama svima svidjeli. Prema dostupnim podacima, većina Netflix pretplatnika su milenijci, a znamo da smo obzjednuti s 80. i 90. godinama u svakom pogledu, pa tako milijuni nas po prvi puta slušaju Kate Bush. Ona je oborila 3 rekorda na britanskoj ljestvici sa svojim prvim mjestom jer je najstarija žena na vrhu ljestvice. 37 godina je najduže vrijeme potrebno da pjesma stigne do broja 1, a ima i najduži razmak između broj 1 singlova, s 44 godine protekle od njezinog debitantskog singla. Zanimljivo je da je Running Up That Hill došao na 3. mjesto na ljestvici kada je originalno objavljen. Možda se pitate što to znači u pogledu zarade, a za autoricu je odlična činjenica kako ima pravo na zvučnu snimku te je pjesmu sama napisala i producirala. Ako gledamo Spotify na kojem je pjesma preslušana 57 milijuna puta u samo jednom tjednu, prema grubim procjenama eksperata u glazbenoj industriji, uz odbijanje troškova distribucije, možemo pričati o čak 200.000 američkih dolara autorskih honorara samo za Spotify platformu u jednom tjednu. Ovo će sigurno potaknuti korištenje pjesme na radiju, TV-u, događanjima uživo i u oglašavanju, što će ovaj iznos višestruko povećati. Oscar Wilde je u svom eseju The Decay of Flying iz 1889. godine izjavio kako život imitira umjetnost puno više nego što umjetnost imitira život. Ovo je bilo puno prije pojave društvenih mreža, ogromne količine podataka, algoritama koji nam određuju sve trendove i naše obsesije da imitiramo sve što nam se iole čini popularnim. Ako išta možemo naučiti iz povijesti, to je činjenica da se najveći skokovi događaju kada to najmanje očekujemo i kada izlazimo iz zone sigurnosti. Upravo zbog toga, možda nam neki novi hype dolazi iz smjera koji nikada ne bismo predvidjeli, a do tada trčimo uz popularno brdo i pratimo se na svim društvenim mrežama. Vidimo se.